prije nešto više od 2 mjeseca svoja vrata na ulazu u osječko prigradsko naselje Sarvaš otvorilo reciklažno dvorište za građevinski otpad. Mjesto na kojem građevinske tvrtke iz Osijeka i okolice razvrstani otpad mogu deponirati već od 15 kuna po toni. Koristiti ga mogu i privatne osobe, posebno kada njihov građevinski otpad teži od 200 kg, koliko se najviše zaprima, na odlagalištu Lončarica Velika. No pritom je potrebno znati razliku između građevinskog i glomaznog otpada, jer procedura je nešto drugačija. Novo reciklažno dvorište zaprima 11 vrsta otpada, a ovime je grad Osijek napravio još jedan u nizu dodatnih iskoraka u prikupljanju i gospodarenju otpadom. Ovo je maketa možda budućega, u tom slučaju ujedno i najvećeg vukovarskog spomenika posvećenog braniteljima i obrani toga grada. Nastala je prema zamisli predstavnika Hrvatskog društva logoraša srpskih koncentracijskih logora. Budući spomenik vukovarskom branitelju stajao bi približno 2 milijuna kuna, no manji su im problem novčana sredstva, jer donatora bi se našlo, nego im planove usporavaju suglasnosti administracije. Ideja o spomeniku datira iz vremena kada gradske vlasti nisu bile sklone projektu, za razliku od sadašnje gradske uprave. Lokacija za gradnju nije utvrđena, ali logoraši bi voljeli da to bude na početku četverotračnog ulaska u grad. Spomenik ne bi bio samo mamac za poglede, nego bi nudio i sadržaje potencijalnim turističkim grupama. Jedna od najljepših uloga ikada napisanih, tako je Filip Juričić opisao svoju ulogu u predstavi Zaljubljeni Šekspir u kojoj je igrao upravo velikog pisca. Melodrama u izvođenju Zagrebačkog gradskog kazališta Komedije i HNK u Varaždinu donosi priču koja će uvijek biti aktualna. Čovjek koji zapada u krizu, ali ljubav u njemu budi nov polet i snagu da se iziđe na kraj s problemima koji su se do tada činili nepremostivima. Juričić smatra kako je recept primjenjiv na kazalište koje uspješno preživljava već 3000 godina usprkos svim izazovima, pa i ovima modernog vremena kao što su internet i YouTube. Dokazala je to i osječka publika koja je popunila gledalište Hrvatskog narodnog kazališta do posljednjega mjesta, pa i više. Te tako na najljepši mogući način zajedno sa Zaljubljenim Šekspirom zatvorila Osječko ljeto kulture 2019. Proteklog vikenda u Petrijevcima je još jednom sve bilo u znaku žetvenih svečanosti koje su održane po jubilarni 25. put. U sklopu bogatog programa služena je i sveta misa koju je predvodio nadbiskup metropolit vrhbosanski kardinal Vinko Puljić, o čemu smo izvijestili u nedjeljnom dnevniku, a veliko finale trebalo je uslijediti u poslijepodnevnim satima. No sve je pokvarila kiša pa je mimohod otkazan, a sav kulturno-umjetnički program preseljen u Petrijevačku sportsku dvoranu. Ipak gledatelji su u izvedbi žetelačke skupine mogli vidjeti kako je izgledala starinska žetva, odnosno kosidba, a uz Petrijevačko svojim su se nošnjama i plesovima predstavila i kulturno-umjetnička društva iz 4 slavonska sela. U većem dijelu zemlje sutra će prevladavati sunčano vrijeme, bit će razmjerno vjetrovito. U kopnenoj Hrvatskoj puhaće slab do umjereni sjeveroistočnjak, na krajnjem istoku sjeverozapadni vjetar. Jutarnje temperature zraka kretat će se između 9 i 16 Celzijevih, a najviše dnevne u većini kopnenih predjela bit će od 24 do 28 stupnjeva.